Vrednovanje je neizostavni dio učenja i poučavanja. Ono se zapravo odvija tijekom učenja, odnosno poučavanja i nakon njega. Takvim vrednovanjem mi zapravo cijelo vrijeme skupljamo povratne informacije, mi kao učitelji o svom procesu poučavanja, a učenici o svom procesu učenja. Na temelju tih povratnih informacija zapravo modificiramo poučavanje i učenje i pospješujemo rezultate učenja. Dakle, cijelo vrijeme potrebno je učenicima davati povratne informacije, ali isto tako potrebno ih je naučiti kako samom sebi dati povratnu informaciju. I to su vještine koje se zapravo trebaju cijelo vrijeme razvijati i koje možda na početku zahtijevaju i našu pomoć. Kako možemo naučiti učenike davati samom sebi povratne informacije? Postoje brojne metode, postupci, tehnike kako se to može napraviti, ali se svodi na to da uvijek krenete sat ili nekakav ciklus s time da se učenici pitaju što već znaju o toj temi, a na kraju sata, odnosno ciklusa, neka zapišu što su naučili o toj temi, pa neka usporede svoj zapis sa kraja sata s onim zapisom s početka sata kako bi uočili svoj napredak. Dakle, povratna informacija je zapravo nekakav ključ motiviranosti. Mi znamo da učenici, odnosno učenica, djeca jako vole igrati video igrice i možemo si postaviti pitanje što možemo iz video igara naučiti o motiviranosti. Video igrice, dakle, vi ne morate djecu jako se truditi da ih motivirate da igraju video igrice, nego ih sami posežu sami zatim i vole ih igrati. Vjerojatno iz razloga što u video igricama učenici zapravo jako dobro znaju da postoje određene razine koje oni moraju preći. Dakle, da bi oni prešli sa prve razine u drugu razinu igre, oni točno znaju pravila igre i igrajući tu igricu oni dobivaju povratne informacije o sebi i oni točno znaju na kraju u čemu nisu dobri i što trebaju popraviti i to im daje motiviranost da krenu ponovo na prvu razinu i pokušavaju sve dok ne pređu na drugu, odnosno sljedeće razine. Dakle, osjećaj kontrole je nešto što nas motivira, a povratne informacije nam mogu pomoći da razvijemo taj osjećaj kontrole učenja kod svojih učenika. Isto tako, često kako bi izmotivirali učenike posežemo za određenim nagradama, pa ako su nešto dobro napravili, nagradimo ih dobro motivno. Ali postavlja se pitanje je li takva vrsta motivacije po principu mrkve i štapa zapravo učinkovita. Pa ako im damo nekakav zadatak koji zahtjeva učenje na pamet, davanje puta, poput recimo tablice množenja, onda nagrada u vidu nekakve dobre ocjene može biti motivirajuća. Ali ako im damo zadatak koji iziskuje od njih jedno pokazivanje svojih umijeća, jednu kreativnost, jedno vrijeme na kojem će oni raditi, onda nagrada kao takva neće djelovati. Dakle, ako im date takav zadatak i kažete da na kraju zadatka će dobiti ocjenu 5 svi oni koji uspješno završe, to će ih zapravo tjerati nesvjesno na nekakvo varanje i prečace. Dakle, nagrađivanje može kriti brojne opasnosti, a to su smanjivanje intrinzične motivacije i na kraju umanjivanje rezultata učenja. A kako mi zapravo volimo dobiti nagrade, onda neka nagrade budu neočekivane, neka budu male i u obliku verbalnog poticaja. Dakle, motiviranost, zapravo kako pospješiti motiviranost za učenje, može se svesti na nekakvu, ajmo to tako reći, čarobnu formulu. Dakle, prvo morate dati učenicima mogućnost pokazivanja svog umijeća, dakle rada na nekakvom zadatku. I morate im osigurati autonomiju, dakle da oni biraju način i vrijeme na kojem će raditi i kako će raditi na tom zadatku i objasnite svrhu zapravo učenja. I ne moramo se bojati dati im teške zadatke jer sudjelovanje u nečem težem zapravo čini nas ponosnim.